Prigodnom priredbom mališani iz vrtića Palčić obilježili su Svetog Nikolu, zaštitnika djece, putnika i moreplovaca. Zabavnim i edukativnim prikazima dočarali su dječiju radost, ali i običaje vezane za proslavljanje ovog velikog pravoslavnog svetitelja. Sveti Nikola je zaštitnik djeci. Šta on djeci donati? Poklone. Kako je bilo ovdje danas i ti glumio Svetog Nikolu? Lijepo. Šta ste sve radili? Igrali smo se četviše i još nekih igara. Kakva djeca trebaju biti? Šta kaže Sveti Nikola? Da budu dobra. Na bini u gradskom bioskopu gdje je priredba održana, čule su se i nikodanske pjesmice i recitacije. Šta ste sve radili danas? Pjevali, plesali, igro kad smo radili. Palčići smo mali mi, tesličani redom svi. Vrtić mi svoj volimo, Svetog Niku molimo. Da nam čuva mjesto tu, gdje živimo radosno. Al uz našu dragu tetu, mi smo ponosni cijelom svijetu. Radi trud u pripremanje priredbe uložili su kako mališani, tako i njihovi vaspitači. Naš vrtić Palčić kao dječja kuća slavi Svetog Oca Nikolu kao svoga zaštitnika. Naši vaspitači su sa puno truda, ljubavi i pažnje zajedno sa našim mališanima pripremili bezbroj aktivnosti koje smo radili u proteklih par mjeseci da bismo se što bolje na današnjoj priredbi predstavili. Na današnjoj priredbi u kinosali učestvuju tri grupe. Dvije starije vrtićke grupe i srednja vrtićka grupa. Dosta truda i rada je uloženo, roditelji su oduševljeni, djeca su uzbuđena i mislim da je ovo stvarno lijep povod. Prvo slavimo velikog zaštitnika i sveca. Priredba je jedna u nizu aktivnosti koju u Palčiću realizuju povodom obilježavanja Nikoljdana, krsne slave ove javne predškolske ustanove. Velika su djela Svetog Nikolaja Čudotvorca, a vođeni njegovim djelima i naši mališani, iako su mali, oni mnogo uče i vrijedno rade i zajedno sa svojim vaspitačima stvaraju ovako velika djela kao što ste danas imali priliku i vidjeti. Mi se zaista trudimo da ispunimo sva očekivanja kako djece, tako i roditelja i da svi naši korisnici budu zadovoljni sa onim što mi u vrtiću radimo. Na dan Svetog Nikole u prostorijama vrtića zaposleni ali i mališani svake godine uz poštovanje pravoslavnih običaja okupljaju se i za slavskom trpezom.